Dobar dan, hvala lijepa. Srdečni pozdrav svim učesnicima Dana arhitekata, kolegama arhitektima, komori, učinama i prijateljima mojim koji me možda slušaju. Evo, bio sam zamoljen znači, da predstavim aktualnu praksu na izvođenje natječaja u Sloveniji, to je taj neki presjek kroz tu praksu. U predavanju ću se dotaknuti nešto malo povijesti i regulacije, znači propisa i zakonodavstva, uloge komore u svemu tome i onda nešto malo statistike koju upravo spremamo za prividnu izložbu natječaja koja bi trebala biti na jesen, možda ako ne onda za oko godinu dana. Znači, kratka povijest, sistem natječaja koji postoji u Sloveniji je postavljen otprilike u razdoblju od 2000. do 2004. godine, kad je u ostalom bila i ustanovljena i komora, pa je uveden sistem javne nabave. I u tom momentu je bio neki dogovor u struci između društava, znači između udruga arhitekata i komore, to znači ZAPS-a, da organizaciju natječaja preuzme ZAPS. U početku su bile vrlo jake tendencije među našim članovima, arhitektima, da natječaji ne bi trebali biti sastavni dio javne nabave, to znači da bi natječaji se trebali raspisivati, a kako onda dolazi do naručivanja, do javne nabave, same projektne dokumentacije nije bilo onda niti još baš sasvim jasno kako bi to trebalo funkcionirati u tom novom nekom sistemu u kojeg smo polako ulazili. Pravilnik o natječajima koji još uvijek važi, koji upotrebljavamo, je bio prihvaćen 2000. godine, znači već 21 godinu je nekako u upotrebi, malo smo ga cijelo vrijeme, malo se ga je popravljalo i tako, i u tom momentu on baš i nije usklađen sa zakonom o javnoj nabavi. Gospodine, samo kratko, lijepo vas molimo prezentaciju vašu, ne vidimo, niste je pustili na video, pa vas ako je ikako moguće, molimo da to učinite. Vidimo vas cijelo vrijeme, što je nije loše, ali evo, sada je bolje. Hvala vam. Loše, a moglo bi bolje. Evo, znači, to sam već mislio da ste bili vidjeli, to je uvod. Znači, to je ta povijest. Da li sad vidimo? Sad vidite? Hvala vam. Sada je sve u redu. Hvala vam. Dobro. Znači, taj, o pravilniku sam bio rekao, spomenuo 2000. godine i u tom pravilniku je nekako komora spomenuta kao organizacija koja ima neku prednost na koju se naručitelj mora obratiti, ali nema neki konačni monopol, tako da ostvari sve stvar nekog dogovora. Zakonodavni okvir, da ne idem predaleko u povijest, 2015. godine je bio prihvaćen zakon o javnom nabavi ZJN3, u kojem je, pored svega onoga što piše u direktivi i što obično imaju, ti zakoni su svi slični, barem u tim našim zemljama, znači mi imamo tamo u 100. članku definirani natječaje, a pored svega onoga što je u direktivi, u ono vrijeme smo uspjeli ubaciti obavezu provođenja natječaja za nove objekte u javnoj upotrebi tada kad je GOI investicija, to znači građevinsko-instalacijski radovi, veća od 2,5 milijuna eura, a za objekte sport i rekreaciju još neke druge objekte, kada je investicija viša od 500.000 eura i kada se u nekom urbanizmu provodi, prenamjenjuje površina veća od 5 hektara. I ako je natječaj propisan planom prostornog uređenja. Znači, prve tri točke važe za javnu nabavu, a četvrta točka važi za javnu nabavu i za privatne učesnike, za privatne investitore.
To je bilo 2015. Sad smo 2021. Evo samo na kratko da se malo požalim, da je u stvari ta vlada baš se okomila nekako na natječaje pa i na komoru i u stvari kroz, napada nas kroz 3-4 zakona i kako god nešto uspijemo sanirati, tako god u nekom sljedećem drugom zakonu se to opet poruši. Znači tu imamo zakon o javnoj nabavi u kojoj se ta obaveza koju sam prije opisao ukida. Međutim, tu smo onda uspjeli napraviti neki kompromis, sudjelovati u kompromisu između Ministarstva za javnu upravu koje pokriva javnu nabavu i Ministarstva za okolje i prostor, to znači za građevinarstvo i prostorsko planiranje, prostorno planiranje, da se uskladi neko rješenje koje bi još moglo dobro funkcionirati. Međutim, je vlada već pripremila zakon debirokratizacije u kojem se ukida u bilo kojem zakonu koja god obaveza, tako da u stvari je sad se sprema neko vrlo mlahavo rješenje u zakonu i građenju, o građenju, zakonu o prostornom uređenju po kojim se natječaj mogu provesti ako se znači naručitelj, odnosno općinsko vijeće tako odluči. A to otprilike znači da će jako pasti ta praksa, ali to ćemo još vidjeti, s obzirom da vlada ima, da koalicija ima dosta tanku većinu, pa ćemo vidjeti kako će se sve to skupa završiti. Sada, znači, s obzirom da je ZAPS imao neki prioritet, neku prednost kod organizacije natječaja, smo si mi u svom tom razdoblju postavili neke principe na kojima smo funkcionirali, a jedan od ključnih, važnih principa je da se kroz tu praksu osigura sigurnost kako za naručitelje, tako i za sudionike natječaja. Što znači da se velika pažnja posvećuje da je financijski okvir koji je bio predviđen s obzirom na zadatak, znači o kvadraturama tipa objekta i tako dalje, da sve to nekako pije vodu i da može proći od prvih nekih ocjena pa na kraju do same realizacije projekta. Tako da kroz razne faze to pratimo. Znači, pristali smo da kod zahtjevnih projekata se traže referencije od učesnika, od arhitekata, jer ono što je bila gospođa prije mene spomenula da naručitelji se boje mladih arhitekata koji bi znali pobjediti na natječajima, ali nakon toga možda ne bi bili sposobni realizirati tehnički, investicijski itd. Tako da probamo biti vrlo liberalni, znači da su te referencije što manje, što niže, da ih nema, ali ako baš ne ide drugče, da se i to traže. A onda je jedna čarobna formula u tom pravilniku da je žirija sastavljena na način da je neparni broj članova, pri čemu većinu ima naručitelj. I to, rezultat toga je da se naručitelj osjeća dosta sigurno u toj konstelaciji, jer ne žele doći u situaciju da im znači, arhitekti, umjetnici, kako kažu i tako, struka bilo ko određuje njihovu investiciju u nekoj maloj općini i slično. Još smo u situaciji, pored svega toga, smo u situaciji da komora na neki način ispregovara uvjete za projektiranje već i za biroje, znači za urede koji će nakon toga to projektirati. To je vrlo naporno, ali barem neke osnovne neke granice, donju, gornju i tako, probamo već u početnim fazama se baviti time, tako da je možda lakše nakon toga arhitektima. A glavni cilj je da se projekti na svaki način realiziraju tada kad je to predviđeno, da se uspješno realiziraju,
a ne da ostane samo nečim na papiru, neka povijest, neke uspomene, i nego da na kraju se sve završi na gradilištu i sa realiziranim projektima. Zato se bavimo tim ranim fazama, čak i testovima, da li uopće se može realizirati to što bi naručitelj želio, jer vrlo često se urbanistički planovi ili prostorni planovi po onome što piše i po nekim studijama i tako dalje, u stvari ne može to izvesti, onda tražimo već prije raspisivanja natječaja rješenja za te probleme. Pratimo investiciju tijekom natječaja, imamo neke, znači, eksperte za investiciju u fazi pripreme, u fazi izvedbe natječaja i kod ocjenjivanja, i pomažemo naručitelju čak i u nekim fazama pred i po natječaju, znači odrađujemo njihov domaći zadatak. Oni misle da je projekat spreman, a u stvari nije spreman, pa onda to mi pomažemo, i čak i kod javne nabave i kod pregovaranja sa arhitektima. Ovo zadnje je malo problematično, tako da to probamo, jer onda je teško štititi interesi naručitelja, interes projektanta, ali barem neke okvire i neke oruđa da što lakše se dođe do ugovora. Vrlo važna je kvalitetna priprema izvedbe natječaja, to što sam već spomenuo, tako da natječajne zadatke koje, znači, mi često preuzimamo, što je vrlo naporno i teško, izradu čak i zadataka, i to ne volimo, ali ako nema drugog izlaza, to radimo, već je komora. I u svakom slučaju uvijek revizija natječajnih zadataka, prostorna provjera, i cijelo vrijeme pratimo proces da nam se ne događa neke koruptivne situacije i slično, da se zaštiti anonimnost i sve to. I kroz svu tu praksu možemo provoditi razvoj na način da za sve faze, za sve učesnike imamo neke priručnike koje im onda možemo uvijek pomoći sa tim priručnicima, ako je neko nov u svemu tome, i sve razne formulare, obrasce, ugovore, objave, čak i na portalu za javnu nabavu, često mi, u stvari uvijek mi, ali često u potpunosti vodimo čak i portal. Jer tamo su različite mogućnosti, od toga da se samo spremi ili do toga da se sve objavlja. Nakon natječaja su ankete, kao što sam rekao, znači učimo iz prakse, rješavamo sistemske probleme, i za natječaje koje ne provodi ZAPS, a u stvari nam je dobro da, smatramo da je dobro da natječaje provode i neke manje općine, možda same, ili neka ministarstva i tako, ona koja su sposobna to raditi. Dobro nam je to kad vidimo da upotrebljavaju naše uzorke, jer inače mnogo toga može ići u krivom smjeru, tako da je to dobro u stvari, kao što sam rekao. I svaki put kad je neki novi natječaj objavljen na portalu, onda ga pregledamo, barem neke 4-5 ključnih elemenata, i onda ih ocijenimo tako sa zelenom, žutom ili crvenom bojom. A to zato prije svega da za naše članove koji se upuste u neki natječaj koji možda ima puno tih nekih crvenih ili žutih svjetala, da im s time želimo reći da kad bude nešto, kad krene krivo nakon natječaja, da im mi u stvari ne možemo puno više baš pomoći nakon natječaja, i da smo ih informirali prije toga i da su mogli više paziti. Ne? Jer nakon svih potpisanih ugovora, predaje, elaborata i tako dalje, se puno toga više niti ne može napraviti. Recimo, ako zahtijevaju da se prenesu sva autorska prava bez neke odštete i slične stvari.
I evo tu je nacrt neke statistike u sklopu te pregledne izložbe koju, kao što sam rekao, spremamo. Svakih 10 godina napravimo tu takvu izložbu i dio te izložbe će ove godine biti statistika u kojoj ćemo pokazati najmanje to što ću vam ja sad na brzinu znači, pokazati, a to je, recimo, možda više vizualno, pošto smo svi gledamo, znači tu vidimo te uspone i silazne putanje natječaja i prikazanje broj natječaja, plavo je u organizaciji ZAPS, a narančasto je u organizaciji drugih učesnika, u stvari drugih provoditelja, a ispod je, i to je otprilike od 2000. pa do danas, znači 20 godina i otprilike kako su išli koji zakoni iz ZN1, zakon o javnoj nabavi 1, pa 2, pa 3, pa sad taj 3B kojeg sam prije spominjao gdje se ukida, što znači da će se ta krivulja ponovno okrenuti prema dole, vjerojatno. I ispod toga ZGO, to je znači bio zakon o građenju 1, pa 1B, pa onda je bilo još puno. Neko vrijeme je bila obaveza napisana u zakonu o građenju, pa kako se to ukinulo, onda je išlo malo dole, pa opet gore, uglavnom to se može dosta dobro vidjeti iz toga. Znači broj natječaja vidi se, bilo je od 0 2015. pa ono do 4, 5, 6 komada, pa do 20, čak 20 i nešto. Za 2021. Vjerujem da će biti za rekord, znači najviša točka, bar po tome što sad spremamo, a to je preko ljeta će biti raspisanih 5 natječaja, neka je euforija s obzirom na taj post-covid, sredstva evropska i tako. Tako da očekujem da će biti sigurno možda 25 natječaja 2021. a nakon toga slijedi oštar pad, pogotovo ako budu prihvaćeni ti zakoni koje sam bio prije toga spomenuo. Onda tu je tih zadnjih, ta zadnja razdoblja je po tipu natječaja gdje vidimo omjer znači projektnih natječaja gdje govorimo o objektima, zgradama ili nekim uređenjima vanjskih prostora. Ili su to možda inženjerski objekti, to su najčešće mostovi. Onda urbanistički natječaj gdje se obično završava sa idejnim rješenjem, vanjska krajobrazna uređenja ili neki drugi natječaj tipa spomenik ili nešto slično. Ukupan broj izvedenih natječaja i njihova realizacija, znači urbanistički su idejni, onda od projektnih, od 131 je taj trenutak, u tom momentu je 63 realiziranih, nešto je u gradnji, nešto je u projektiranju i nešto je nerealiziranih natječaja. Tako da, u stvari, taj faktor realizacije je dosta dobar i još se diže. U godini 2020, to je, baš sam sad prije pogledao, prije tog predavanja, i potpisanih je 18 ugovora za projektiranje koji proizlaze znači, iz natječaja u zadnjih, recimo, 2 godine, ne? Što je dosta dobar rezultat. To je sad opet izravnano kako je s obzirom na broj natječaja i tako dalje. To je isto kao u prethodnom dijasu samo malo drukčije prikazano. I što nam je vrlo važno je taj graf koji bazira na puno nekog istraživanja i konzultacije i traženja podataka i tako dalje, jer uvijek nam spočitavaju da natječaj predugo traju, ali ako se pogleda cijeli taj vremenski luk, znači od početka, od neke ideje pa do realizacije, u stvari vidimo da je u danima trajanje natječaja vrlo kratko,
tu se vidi otprilike koliko je. Recimo, puno je kraće trajanje natječaja nego od natječaja pa do ugovora. Tu su sad prosječni neki termini, ali već to pokazuje puno toga. Ili čak puno, puno manje, skoro 10 puta manje prije nego se naruči dokumentacija, u stvari prije nego se krene do gradnje. Tako da kad se pogleda tako u cjelini, u stvari to je jedan vrlo, vrlo mali udio i vjerujemo da je dodana vrijednost natječaja puno, puno veća nego što je ta investicija, znači u vremenskom smislu, a slično je i u materijalnom smislu. Evo, tu je znači, taj prosjek u tom kotaču unutra i vidimo da je natječaj samo 2,8% cijelog tog od pripreme projekta pa do svršetka radova, financijski je to i puno manje, oko 1%, ne znam da li ima taj dio tu. Tu je malo ti brojevi koliko je bilo natječaja i koliko je bilo predanih, koliko je bilo raspisanih natječaja i koliko je bilo predanih elaborata po godinama. To je zavisilo jako puno od nagradnog fonda koji je nakon 2015. puno manji nego što je bio nekad i često nemamo tih nekih odšteta koji put jesu, koji put nisu, zavisi od budžeta. Znači, budžeti su nam malo tanji nego što je bilo u nekom zlatnom razdoblju od 2010. pa tamo negdje do 2013. Zato je pada broj natječaja, ali je zato efekat je puno veći, je jako mnogo više tih potpisanih ugovora i tako dalje. Istražili smo i omjer. Znači, ako analiziramo utrošak, zbroj svih troškova, svih elaborata predanih u omjeru prema nagradama, to je otprilike prikazano na tom grafu i tu dokazujemo stvari naručiteljima da je input koji oni dobiju sa natječajima puno manji nego šta je potrošeno nekih resursa na strani struke. Vjerujem da je nešto o tome bilo u prijašnjem predavanju, znači ok, struka se malo i uči na tome, tu je razvoj struke, tu je kako bi rekao, neki element možda i rizika da se dođe do posla, jer su ugovori za projektiranje nakon natječaja puno, puno više nego oni koji idu po najnižoj cijeni, znači nekoliko puta više, ali još uvijek su to iznosi koji nisu pretjerani u usporedbi sa inostranstvom, u usporedbi sa procentima koji bi u stvari trebali biti i koji omogućavaju da se na kraju krajeva ta dokumentacija tehnički i uopće odradi kako treba, da se može garantirati uspješni kontrola investicija na gradilištu, znači da je tehnički sve riješeno kako treba i da se završi kako treba bez nekih većih rizika, bez dodatnih radova, za što je vrlo važno za naručitelja, za investitora i to garantira znači, uspjeh na kraju u objektu, ne samo u tim fazama pripreme. Drago nam je vidjeti da na natječajima učestvuju arhitekti, biroji, ekipe iz inostranstva, toga je sve više. Malo smo mi možda komplicirani u svim ti naši natječajni uvjeti, tako imaju dosta jedan dio javne nabave i to možda i nije baš tako jednostavno za nekog ko dolazi iz inostranstva, ali evo, volimo pomoć i često budu tu neki znači, članovi koji su znači, iz Slovenije, budu tu ne znam, biroji iz Austrije koji put, iz Mađarske dosta, budu iz Hrvatske, Talijani.
Često su, znači, ili su Slovenci koji su studirali vani, stranci koji su tu studirali, to je puno lakše, znači, ako se jezik zna. Neki put to prevedemo, ako imamo dosta budžeta. I cilj je da što više naših arhitekata radi vani u drugim državama i da što više stranaca, ako mogu to upotrebiti, radi tu u Sloveniji, jer smatramo da se na taj način diže kvaliteta projektiranja, dižu se i cijene i protok informacija u konačnoj fazi. Tu je i taj dio, znači koliko je prosječno u tom razdoblju u kojem smo napravili analizu, koliko je trošak natječaja u cijelom trošku i vidimo da je to oko 1%. U stvari bude to manje od 0,5% za recimo te kapitalno velike natječaje, do možda 3%, možda čak i više za neke, ne znam, za spomenike ili slično, ali uglavnom najviše je natječaja za objekte, za zgrade i to bude tamo, znači oko od 1 do 2%. To je nešto što... Gospodine Krajcar, čut ćemo vas još za vrijeme okrugloga stola, za sada vam hvala. Završio, to je moj zadnji dijas. Izvolite. Možete vidjeti na toj poveznici i hvala lijepa.